بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Kur'ansko kazivanje o faraonu i Musa alejhiselam nas uči između ostalog i tome da niko nema opravdanje što nije bio vjernik ili što se nije pridržavao vjerskih propisa. Bez obzira u kakvoj se situaciji našao, s kime živio, u kakvim okolnostima, ukoliko nevjerničkoj sredini se našao. To iz razloga što je faraon simbol nevjerstva, najveći nevjernik koji je otvoreno za sebe kazao ene rabbukumul a'la, ja sam vaš najveći gospodar, ja sam vaš Bog, neuzubila. To je otvoreno govorio faraon. Ali nam kuransko kazivanje o faraonu govori o tome kako je u njegovoj kući njegova najbliža osoba, to jest njegova supruga, bila simbol vjere, bila vjernik. On je u jednoj sobi govorio da je Bog, neuzubila, a njegova supruga samo u susjednoj sobi, u istoj kući, i to njegova supruga, je bila na seždi gospodaru svome i njemu dovu na iskreni način činila. I Kur'an je ističe kao primjer prave vjernice. Zato svako od nas danas, bez obzira gdje živio, u kakvim prilikama se nalazio, koliko je teško prakticirati islamske propise, nema opravdanja poslije ovoga saznanja o Musa, odnosno o faraonu i njegovoj supruzi Asiji, koja je u takvim uslovima bila prava vjernica i ostala dosljedna imana vjere u Allaha Đelešanuhu. Zato, braćo i sestre, gdje god bili, gdje god se nalazili, uradite ono što je do vas, ono što vi možete. Pokušajte prakticirati islam onoliko koliko realno možete, a ukoliko to budete pokušali, Allah će vam otkriti način i put kako da to realizujete u određenim okolnostima, u trenutnoj situaciji u kojoj se nalazite. Niko neće imati opravdanja zašto je bio slab musliman, zašto nije obavljao namaz, zašto nije obavljao zekat, zašto nije obavljao druge islamske propise, zašto nije bio pošten, radin, zašto nije bio ambasador islama kao iskren vjernik koji svojim ponašanjem, svojim moralom, svojim pojavom, svojom ulogom u društvu na najbolji način govori o islamu i čini da'vu, dakle promociju islama i poziva ljude ka pravome putu. Molim Allaha Đelešanu da nam pomogne da budemo istinski mu'mini, da budemo istinski ambasadori islama, ma gdje živeli, ma gdje bili i u kakvoj situaciji se nalazili. Amin. Sallallahu ala nabijina Muhammad.